Što su to krugovi u žitu? Prevara ili nešto drugo? Kao i uvijek, pokušat ću dati odgovore na drugačiji način iz drugog kuta gledišta. Prvo ću, kao i obično, dati formulaciju ove pojave sa naučne strane gledišta i ona glasi ovako. Ova pojava prvi put je zabilježena 70. godina prošlog stoljeća, upravo u Engleskoj. Vrhunac ovakvih slučajeva je bio 80. Javljali su se i 90. te i kasnije, ali sporadično, u Sjedinjenim Američkim Državama, Australiji i drugdje u svijetu. Nastaju uglavnom noću ili prije zore, a javljaju se na poljima pšenice, kukuruza, ječma, uljane repice, raži i suncokreta, te na travnjacima, i to gotovo uvijek u proljeće i ljeto. Likove nastaju tako što su biljke savijene i pognute na tlo, s time da nisu oštećene, po čemu se jasno razlikuju od krivotvorina, to jeste likova koje rade ljudi. Treba napomenuti da izvori tvrde da se likovi ne pojavljuju na teritoriji Kine, a zašto to nitko ne spominje. Ono što ja primjećujem je to da se ovi oblici pojavljuju na žitaricama ili biljkama koje koristimo za našu prehranu. Nisam zapazio da su radili likove u visokoj travi ili pjesku, snijegu ili na stijenama ili šumama. Ako si date truda, na internetu ćete pronaći i snimke nekih svjetlosnih lopti koje iz zraka nadlijeću u područje gdje žele ostaviti svoj trag i u roku od par sekundi iscrtaju se složeni oblici. Naravno, prije nego li nastavim sa objavom, moram napomenuti da je bilo i prevara, ali većinu, i to veliku, nisu napravili prevaranti. Dakle, prvi dio ću vam ispričati što su istraživači utvrdili kod tih likova u žitu. Na primjerice zrelom žitu u likovima je pronađen trag nešto jačeg zračenja, a žitarice nisu u stabljici slomljene, nego na neki način savijene, bez oštećenja, što nije slučaj kod prevara, tada ima puno polomljenih stabljika. Istraživači tvrde da je urod na dijelu pod likovima nešto plodniji od ostatka polja, a ljudi koji su dolazili meditirati pričali su da su imali izuzetan osjećaj mira i spokoja. Također su izmjereni tragovi elektromagnetnih zračenja više nego u okolini. Još par osnovnih podataka prije nego li krenemo sa analizom tih tragova, odnosno likova. Naučnici pretpostavljaju da se stabljike savijaju jer zračenje izaziva neku vrstu varenja unutar stabljike i one se savijaju, ali se ne unište. Zanimljivo je napomenuti da se pojavljuju u razmaku od 7 dana, ali obično na drugom kraju svijeta. Oblici su razni i znaju biti vrlo složeni i sadrže razne geometrijske likove i njihovu kombinaciju vrlo precizno posložena. Naučnici su došli do zaključka da neke oblike moramo promatrati trodimenzionalno kako bi shvatili samu svrhu poruke. Ovo je najkraće moguće opisano, jer zbog dužine videa ne mogu opisati svaki detalj, a toga ima izuzetno mnogo. 1974. godine iz antenskog kompleksa u Porta Riku Carl Sagan je poslao poruku sa tada najjačim zemaljskim predajnikom u skupinu zvijezda udaljeni od nas nekih 24.000 svjetlosnih godina. Poruka je sadržavala podatke o našem sunčevom sustavu, podatke o radio uređaju, našem DNK i još poneke detalje o nama. 2001. godine u žitnom polju u Engleskoj, pored jedne radarske baze, pojavio se odgovor u žitu. Odgovor je bio po redu, kako smo ga mi uputili u svemir.
Njihov DNK je potpuno različit od našeg i život im je baziran na siliciju, a ne na ugljiku. Utisnuli su i sliku kako izgledaju. To su humanoidi, nalik svima, ali jedna slika baš i ne. Nakon godinu dana pojavila se još jedna poruka, kružna i šifrirana, našim kompjuterskim kodom, odnosno računalnim jezikom. Poruka je prevedena i glasila je otprilike ovako: čuvajte se donosioca lažnih poklona i prekršenih obećanja, mi se borimo protiv njih, ima puno lijepih stvari tamo gore. To je ukratko prijevod koji možete naći u cijelosti na internetu ako želite sve detalje. Znanstvenik Horace Drew sa Kalifornijskog instituta za tehnologiju u Pasadani, Kalifornija, Sjedinjene Američke Države, koji ima doktorat kemije, rekao je da su krugovi, slike u poljoprivrednim poljima poruke izvanzemaljaca, a njihovo dekodiranje može pomoći čovječanstvu da napravi probojna otkrića. Nije jedini koji se time bavi, ali on daje znanstvenu težinu tom fenomenu. Moje mišljenje je da mnoge podatke kriju, jer sama činjenica da nam daju podatke koji nam omogućaju tehnički i svaki drugi napredak je vrijedna stvar koja određenim državama omogućuje prednost i nadmoć. Zato se i pojavljuju diljem svijeta, kako ne bi samo jedna sila imala svo znanje kod sebe. Ali zašto se ne pojavljuju u Kini? Da li to ima veze sa legendom o velikom zmaju u kojem je na zemlju sletio prvi kineski car sa svojim podanicima i donio svo znanje i zakone? Jer legende govore da je kineski zid napravljen, nekako se tvrdi, da štiti Kineze, nego upravo obrnuto, da štiti nas od Kineza. Kinezi su po toj priči došli na ovaj planet kao jedna vrsta prognanih, jer su ugrožavali druge vrste u univerzumu, otimajući im tehnologiju i resurse, pa ih onda prerađivali i poboljšavali kako bi bili u prednosti prema drugima. Ako pratite moje objave od prije, možete vidjeti da se ta priča provlači za ljudsku vrstu koja je poražena i na zemlju poslana kao jednu vrstu zatvora. Žuta rasa inače ima drugačiji mentalni sklop, ne manje vrijedan, nego drugačiji od nas. Oni uistinu rade reverzibilni inženjering, dakle, uzimali bi naše izume, rastavili i sami ih unaprijedili i poboljšali, nisu izmišljali proizvode. Tu se legende i stvarnost poklapaju i zato mislim da se njima ne daje dodatno znanje, jer postoji neka opasnost koju vide oni koji simbole rade. Zašto ne ostavljaju trajne tragove, recimo u tvrdoj podlozi? Vjerovatno zbog opasnosti da druge vrste ne primijete poruke i upotrijebe ih protiv nas. Znaju da obilazimo svoje usjeve i da ćemo vidjeti poruke, uslikati ih i posle proučavati, a original će biti uništen. Znači da su htjeli, mogli su to učiniti, ali jednostavno postoji dovoljno dobar razlog zašto to nisu uradili. Isto tako, važno je primijetiti da su znakovi javni i da nisu rađeni u vojnim bazama ili strogo čuvanim područjima, poput čuvene Are 51. Dakle, oni koji te znakove rade, žele da te spoznaje prime i obični ljudi. Puno simbola odnosi se na DNK i astronomiju, kemiju, ali i poruke raznih upozorenja, tipa niste sami i postoje i zli, ali mi vas štitimo i slično. Ima istraživača koji govore kako ti likovi u biti svojim pojavljivanjem iniciraju promjene u nivoima svjesnosti, jer samo gledanje u likove podsvjesno nas aktivira.
bilo kako bilo, znakova ima mnogo i znaju biti jako složeni i najvjerovatnije to ne radi samo jedna vrsta posjetitelja iz svemira, nego više njih. Cilj je vrlo vjerovatno dobronamjeran za nas i naš razvoj, samo se moramo potruditi, sve dešifrirati. Ali kako? Mislim da velike i moćne zemlje koje imaju na raspolaganju velike resurse i istraživačke kapacitete ne rade samo na konvencionalan način istraživanja, nego i uz pomoć gledanja na daljinu ili drugim parapsihološkim pristupima dolaze do važnih podataka koje zadrže za sebe zbog interesa svojih nacija. No niti jedna tajna nikada ne ostane samo tajna, bez obzira koliko oni to tajili ili skrivali od nas. Da zaključim za ovaj put, nismo sami i nismo ostavljeni na milost i nemilost raznim prijetnjama. Nadam se da sam vas za sada makar malo zainteresirao da i sami počnete ili proširite spoznaje o povezanosti likova u žitu sa izvanzemaljskim posjetiocima. Hvala na pažnji, do idućeg videa, veliki pozdrav!